pop, rock ili nešto treće. Koju god vrstu glazbe preferirali, zahvaljujući pametnim telefonima, nikad nije bilo lakše poslušati omiljeni bend ili pjesmu. Kao što je utjecala i promijenila način na koji komuniciramo ili putujemo, tehnologija i internet promijenili su načine kojima glazbenici promoviraju ili izdaju albume, ali i nas koji glazbu slušaju putem streaming servisa ili aplikacija. Pa koja aplikacija odabrati za slušanje glazbe na svom mobitelu? Za početak predlažemo Google Play Music, na kojoj možete slušati doslovno milijune pjesama i mnoštvo radio postaja, a možete dodavati i svoju glazbu. Aplikacija vam nudi i glazbene preporuke na temelju pjesama ili žanrova koje ste već slušali. Sve se pohranjuje online, pa ne morate brinuti o slobodnoj memoriji vašeg telefona. A pjesme koje su vam najdraže označite kao favorite i bit će vam dostupne i kad ste offline. Sljedeća preporuka je Deezer s više od 43 milijuna pjesama, od kojih je više od 90 tisuća domaćih. Aplikacija vam uz uobičajeno pretraživanje nudi i pregled top lista, novih izdanja, a tu su i preporuke urednika. Deezer omogućava kreiranje vlastite glazbene biblioteke. A ako ste jedni od onih koji nikada niste sigurni u stihove pjesama, uz Deezer možete pjevati uz omiljenog izvođača. Osim osnovne verzije, tu je i Deezer Premium Plus, zahvaljujući kojem do omiljenih pjesama možete i bez interneta. Zaokružimo naše prijedloge s aplikacijom SoundCloud, koja broji više od 120 milijuna naslova od glazbenih zvijezda do glazbenika u usponu. Naravno, i SoundCloud daje korisnicima preporuke na osnovu onoga što slušaju i što su lajkali. Tu su i glazbene ljestvice za različite žanrove, a moguće je i stvarati liste za razne prigode, recimo trčanje, posao ili druženje. O streaming servisima i njihovom utjecaju na glazbenu industriju pričamo sa Anđelkom Preradovićem iz Aquarius Recordsa, koji se glazbenom industrijom i autorskim pravima bavi više od 15 godina. Dobar dan. Dobar dan. Koje su prednosti, ali i razlike među aplikacijama Google Play Music, Deezer ili SoundCloud? Vrlo su male razlike, ali naravno svaki korisnik mora odlučiti koja je njemu najdraža i zbog čega mu je najzgodnije koristiti neku od njih. Konkretno, Google Play nudi neki besplatan period za neograničeno slušanje, ali pritom traži upisivanje kreditne kartice, pa vjerujem da mlađi korisnici onda ne mogu odmah upisati kreditnu karticu da isprobaju. Deezer ima nešto malo jednostavnije učlanjenje i nudi neki čak period od 2 sata neograničenog slušanja mjesečno. I SoundCloud u principu ne traži ništa osim da se učlanite i možete ga odmah početi slušati. Kako su različiti streaming servisi utjecali na glazbenu industriju? Streaming servisi su u stvari ubrzali proces dolaska glazbe od, nazovi, studija ili nečijeg doma odmah do publike. Znači, konkretno, vi ako ste danas gotovi s pjesmom, ona doslovno sutra može biti u svim domovima. E sad, nekad je to dobro, nekad nije. Što je internet promijenio, pogotovo kod mladih glazbenika koji se tek probijaju? Pa, vjerujem da je mladim glazbenicima, i to vam sigurno mogu i oni reći, koliko se neke stvari su se pojednostavile, znači nema više možda toliko filtera. To je ujedno i loše, jer onda pojavljuje se toliko toga da je teško odabrati što je dobro i mora se puno toga preslušati. Kakva je situacija sa autorskim pravima u doba streaming servisa? Autorska prava su se u principu morala prilično mijenjati, prilagoditi. Još uvijek nisu do kraja, po meni, definirana. Stalno se nailaze neke nove prepreke kad se riješe neke stare. Ali vjerujem da će se u budućnosti to iskristalizirati, da će vjerojatno i autori i glazbenici biti zadovoljniji nego sada. Koje nove trendove predviđate kada je riječ o utjecaju tehnologije na glazbenu industriju? Tehnologija utječe da različito konzumiramo glazbu danas. Naravno, što je veći protok mobilnih podataka, to ćemo vjerojatno dobivati neke nove usluge i druge načine kako ćemo i što slušati. Već sada ljudi jako često slušaju besplatnu glazbu na YouTube-u, a u stvari YouTube će to iskoristiti da nam pušta sve više reklama. Dakle, ili ćemo plaćati servise koji nam neće puštati reklame, ili ćemo slušati servise koji će nam puštati besplatno, ali će nas bombardirati reklamama između. Koje vi streaming servise koristite? Moram priznati da meni ovi streaming servisi nisu baš dovoljni, zato što ja stalno pronalazim zbog prirode svog posla i zbog svog privatnog nekakvog ukusa, stalno nalazim stvari kojih tamo još nema.
pa onda meni treba još i neki zastarjeli formati poput vinila ili CD-a da bi došlo do svega što ja slušam, tako da streaming mi nije dovoljan za sve što ja konzumiram. Ali ću ja vas pitati na čemu vi slušate? Pa evo kako vama nije dovoljno, meni je i za moje znanje previše, tako da sam se ja evo odlučila za Deezer i sad to malo proučavam. Odlično. Preporučam pronaći nekoga ko stavlja dobre playliste, tako da ne morate sami slagati puno. Hvala vam puno, Anđelko. A vas pozivamo da i dalje slušate glazbu putem streaming servisa, jer na taj način pomažete glazbenicima da stvaraju glazbu u kojoj uživate.